Ante Brajko rođen je u Šujici 1936. gdje je pohađao osnovnu školu, a gimnaziju u Sjemeništu na Šalati gdje je maturirao 1959. godine. Pohađao je filozofsko-teološki studij na Katoličkom bogoslovnom fakultetu u Zagrebu od 1959. do 1965. godine. Za svećenika je zaređen 1964. u Grabovici po rukama biskupa Petra Čule. Mladu misu slavio je u Šujici 12. srpnja 1964. godine. Pohađao je postdiplomski studij crkvenog prava u Rimu na Papinskom sveučilištu Gregorijani, a magistrirao je 1966. te doktorirao iz kanonskog prava također na Gregorijani 1969. godine. Iste godine imenovan je profesorom na teologiji u Splitu, a od 1974. bio je profesor na teologiji u Sarajevu sve do 2009. godine. Predavao je više predmeta, etiku, pedagogiju, ontologiju, kanonsko pravo, opći uvod u sveto pismo, latinski crkveni jezik, sociologiju i metodologiju, a od 1994. predavao je na Teološkom institutu u Mostaru. Obavljao je službu vicerektora u bogosloviju u Sarajevu od 1973. do 1980. i službu generalnog vikara u Mostaru od 1981. do 1993. godine. Bio je član trećeg reda svetog Franje, koji mu je bio uzor u životu, sve što imao dijelio je drugima, a u svojoj dobroti i pomaganju nije gledao vjersku ni nacionalnu pripadnost. Jedan od rijetkih svećenika koji čak nije imao ni vlastito vozilo, ali to nije bila prepreka u obavljanju njegove pastoralne službe. Bio je najstariji diecezanski svećenik koji je djelovao na župi. Sve je smrt bez Isusa. Zato kad sveti Pavao iz tamnice, čekajući smrt, opominje Timoteja, najdražeg učenika: Timoteju, sjeti se uskrsnog spasitelja. Da se sjetimo uskrsnog spasitelja. I stoga smo spašeni njegovim životom, Isusovim. I ne samo to, dičimo se u Bogu po gospodinu našem Isusu Kristu, po kojem zadobismo pomirenje i smisao života. Don Anto najviše vremena provodio u ispovjedaonici, slušajući brojne nevolje, probleme i grijehe. Posljednje sakramente oprosta udijelio je sinoć na večernjoj svetoj misiji u katedrali, a smrt ga je zatekla u noći s četvrtka na petak. Njegove blago izgovorene riječi mijenjale su život brojnih vjernika. Stoga ga mnogi smatraju Padrem Pijom Mostarske katedrale. Kaže: bojimo, zabrinuti smo, ne bojte se, ja sam s vama, u sve dane, do konca svijeta, govori Spasitelj.